Pozdrav svima dragi moji prijatelji. Dobrodošli na kanal Anka Kohti u moj novi video. Danas sam malo otputovala do Turske, pa sam pripremila za vas i za nas turski lokum. Šta sam ja koristila za turski lokum i kako sam ga pripremala, ostanite sa mnom do kraja pa da vidimo. Šta nam je potrebno za turski lokum? Potrebno je 250 grama margarina, mekog margarina ili maslaca, također može ili biljno maslo. Ja sam ovaj margarin ostavila malo na sobnoj temperaturi. 200 ml ulja i 200 ml mlijeka. Ova moja čaša vaga 200 ml. Sve ću ovo fino i malo izmiješati, također ću malo i mikserom, tako da mi se ovaj margarin sjedini sa ovim sastojcima ostali. Kad sam ovo sve fino izmiksala, ja ću početi dodavati brašno. Dodat ću također jedan prašak za pecivo. Kada budete dodavali brašno, nemojte ga previše dodati. Gledajte da izradite jedno mekano tijesto, da nije ljepljivo, a ipak da je mekano. Ja sam na ovu mjeru potrošila 650 grama brašna, pa eto da kažem do 700 grama brašna je dovoljno na ovu mjeru. Ja ću sad ovo malo na ovoj radnoj površini njega da izradim dalje. Ovo tijesto. Sad kad sam tijesto izradila, ja ću podijeliti ovo tijesto na 4 dijela. Vidite kako je moje tijesto omekano. Tako bi trebalo da bude. Sad ću ja u ovaj jedan dio dodati 200 grama šećera i 200 grama mljevenih oraha. Ovo ću fino izmiješati sve dok ne dobijem jednu glat masu ili jedno glatko tijesto. Malo ću i ovo što je otišlo na stranu da pokupim šećerova. I evo, sve sam fino sjedinila već i dobila sam jedno tijesto sa orasima. Njega ću ostaviti sa strane za kratko. Sad ova 3 dijela tijesta može da se podijeli i na 6 dijelova, a također može i na 9 dijelova. Ako želite da dobijete sitnije, a i količinski više turskih lokuma, vi možete podijeliti na 9 dijelova. Ja sam podijelila na 6 dijelova. Htjela sam baš da mi budu malo lokumi malo krupniji, kad stavim 2 lokuma na tacnu da to bude baš dovoljno. Sad ću ovo malo da izradim ili da namnem. Sad prelazim da razvaljam svaku ovu kuglu. Kad budete razvlačili ili valjali sa klagijom, vi možete ovako dužno ostaviti. Ali ja sam drugačije valjala, meni je bilo praktičnije, znači ja sam kao razvaljala kao jednu kocku ili jedan kvadrat. Tako mi je bilo nešto lakše.
Sad ovo tijesto sa orasima ću podijeliti također na 6 istih dijelova. Dobit ću 6 manjih loptica. Znači imam isto koji je žutog tijesta. 6 loptica. Sad ću ja ovu lopticu ovako malo rukama da razvaljam. Kolika mi je širina ovog žutog tijesta. Znači ovako ga razvaljajte rukama. I sve zajedno uvaljajte sa žutim tijestom. Kao gledajte ovaj postupak kako to ja radim, tako. Mogu vam reći da mi je bilo jako interesantno ovo da izrađujem ove lokume. I sad ću ovako rukama sve ponovo da valjam. Vi ako želite manje lokume, znači kao što sam napomenula, podijelite tijesto na 9 dijelova i dobit ćete jedan pleh od šporeti, pun pleh ovog lokuma. Vidite kako je mekano tijesto, baš ono nije baš ni pretvrdo, ima milina s njime raditi. Ja sam režnu uključila na 200 stepeni i peći ću ih sve dok ne dobiju lijepu zlatastu boju. Prelazim na šerbet. 3 šolje šećera i 2 čaše vode ću skuhati samo toliko dok proključa i sklonit ću sa špori. Kad dođemo do zalijevanja lokuma, lokum treba da bude mlak, a također i šerbet da bude mlak. Sad kad sam ovo zalila, ja ću kratko ostaviti da upije šerbet, malo ću poklopiti i onda ću uvaljati u kokosove pahuljice. Dragi moji, toplo vam preporučujem da i vi pripremite ovaj turski lokum, stvarno je fenomenalan. Također ovom prilikom želim da vam zahvalim na 1000 pratilaca. Slatki su mi to 1000 pratilaca kao ovaj turski lokum što je sladak. Hvala vam mnogo još jednom. Ako vam je se svidio recept za turski lokum i ovaj video kako sam ga ja pripremila, podijelite ovaj video svojim dragim prijateljima. Naravno ostavite jedan komentar i za kraj uz turski lokum turska kafa. Dragi moji, do sljedećeg mog videa i našeg novog druženja ostanite mi dobro i zdravo. Ćao!